Evo vaš komentar. Evo, hvala lijepa. Prije svega, evo, zahvala svim našim članovima, volonterima, svima koji su dali svoj doprinos u ovoj kampanji, ali zahvala i svim biračima koji su izišli na birališta. Dakle, prije svega onima koji su dali potporu našoj kandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović, ali i onima koji su dali potporu njenom protukandidatu Zoranu Milanoviću. Izbori su festival demokracije. Ja u tom smislu čestitam pobjedniku, a ujedno i zahvaljujem našoj predsjednici na svemu što je učinila za našu domovinu u proteklih 5 godina. Taj rezultat nas neće sigurno pokolebati da nastavimo se boriti za naše sugrađane, za njihovu dobrobit i nastojat ćemo još jače i još snažnije djelovati kako bismo dobili povjerenje i onih koji nam sada nisu dali povjerenje. U Splitu je izgubila Kolinda Grabar-Kitarović. Je li imate sebi šta za spočitati kao predsjednik Splitskog HDZ-a? Pa evo, izgubila je Kolinda za otprilike 2500 glasova, dakle SDP je dobio 37,5, HDZ oko 40, obrnuto zapravo. Obrnutom omjeru i mi ćemo napraviti sigurnu analizu jesmo li mogli bolje, jesmo li mogli više i što je razlog tome. U svakom slučaju, evo, mi smo ukupno gledajući našu županiju zadovoljni s rezultatom i da je se taj rezultat slijedio dalje i pratio, bio bi sigurno obrnut, ali sagledat ćemo i ovdje kako taj rezultat u gradu Splitu popraviti. Ili možda sučeljavanje bio razlog? Gledajte, teško je tu sada procijeniti razloge, birači su kazali svoje, a na nama je da izanaliziramo i izvučemo pouke i iz tih pouka praktički i sebe redefiniramo i napravimo strategiju kako ići dalje. Hvala.